noć u Crnoj Gori i druge priče. Šta nam znači Dado Đurić 10 godina nakon njegove smrti? Transfiguracije tijela Željka Rutovića. Prah u sretanje Miša Koraća. Svi moji demoni Borisa Đurovića. Odlazak jednog od najprevođenijih jugoslovenskih pisaca Branimira Šćepanovića. Misao Fridriha Helderlina, da se bez hljeba možda i može 2-3 dana, ali bez poezije ne može ni jedan, dilom se odnosi na stvaralaštvo. Miša Koraća, pjesnika po pozivu, a prije svega pjesnika po načinu na koji sagledava svijet koji ga okružuje i svijetove u sebi. Jako je poznat kao pjesnik koje svoje ishodište prije svega pronalazi u riječi koja na ovim prostorima ima izuzetnu boju, zvuk i težinu, Miša Koraća ovaj put svoje utočište nalazi u nečem drugom. U domovini, bez koje, kako kaže, ne bi bilo ni njegovog pjevanja, a ni njega. Kada bi pokušali da u svega nekoliko riječi sažmemo stvaralaštvo Miša Koraća, koje možda i svoje najozbiljnije okvire, najpromišljeniji i najdublji odnos prema životu zadobija upravo u najnovijoj zbirci naslovljenoj Prah u sretanje, onda se čini da bi mogli upotrijebiti epitete traganja za smislom svijeta u kojem živi i pokušaj da se istraje na sopstvenom putu. U svojoj najnovijoj zbirci, Korać je sabirajući dugogodišnje pjesničko i životno iskustvo stvorio sopstveni filosofsko-emotivni svijet snažno protkan lirizmom. Tkajući svoje poetske niti, pjesnik je pritom svjestan da je važan cilj, ali da je važnije putovanje, pa je to i razlog zbog kojeg ruk pod ruku sa čitaocem kreće na putešestvije sazdano od riječi, nemira i treperenja, od tjeskobe i radosti, od brige i tuge, od prkosa i hrabrosti. Od kraja i beskraja, od nevidljive čestice i beskrajne vaseljene. Prisutan više od pola stoljeća na ovdašnjoj stvaralačkoj mapi, Korać svjestan stava da biti originalan ne znači biti drugačiji po svaku cijenu, već prije svega biti svoj, gradi autorsku poetiku utemeljenu na unutrašnjim svjetovima koje sam stvorio i koji ne zavise ni od koga, a koje opet pokušava da predoči, dočara i približi čitaocu, jer umjetnost sama sebi ne može biti svrha. Utemeljiti svjetove koje stvaraš na mišljenju i pjevanju drugih nije postupak blizak Koraćevom stvaralaštvu, iako bi se tako moglo učiniti na prvo čitanje. Ali podijeliti te svjetove sa drugim, eto ono što on nastoji i što ga u krajnjem čini poetom. Najnovija zbirka Miša Koraća štivo je koje se temelji na promišljenosti koja je posljedica njegove životne i stvaralačke zrelosti, maniru nalik onom koji je koristio cetinski vladika, na snazi, jedinstvenosti i jednostavnosti riječi. A zahvaljujući upravo tome, Korać nas upućuje na današnju Crnu Goru, na njene protivriječnosti, ali prije svega na njene različitosti za koje kaže, a tu je potpuno u pravu, da nas mogu samo obogatiti. Prah u sretanje pjesnička je pripovijest koja nam jasno saopštava da je poezija najsuštinski oblik života, izvor ljepote i mudrosti. Ona je način da se tren duže zadržimo u prolaznosti, vjerovatno najporaznijoj kategoriji ljudskog trajanja. Jer misliti i pjevati, kaže Korać, znači postojati. Biti neodvojiv dio i grumen zemlje na kojoj si rođen.